Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u video lekciju iz predmeta glazbene umjetnosti za treći razred. Danas ćemo se baviti glazbeno-scenskim vrstama i to operom kao predstavnikom, glavnim predstavnikom glazbeno-scenskih vrsta u romantizmu. Za današnji rad trebat će vam papir i olovka. Sva pitanja koja ću postaviti zapišite na papire. Preslušajte odgovarajući glazbeni primjer, a njihov popis je ovdje. Dakle, u svakom trenutku mu se i nakon lekcije možete vratiti. Nakon što preslušate, zapišite svoje odgovore i nastavite s lekcijom. Opera je složena glazbeno-scenska vrsta u kojoj se glazbom upisuje dramska radnja. Već je znameniti Mozart rekao kako u operi poezija treba biti poslušna kći glazbe, što znači da je glazba u prvom planu. U njoj se trebaju ogledati svi zapleti, sva složenost radnje. Također, skladatelje opera ujedinjuje ljubav, naravno, prema skladanju za glas, ali i pričanju priča. Svi veliki skladatelji su zapravo vješto radili jedan i drugi posao. U vrijeme baroka nastaje nova vokalno-instrumentalna vrsta – opera. Prvo operno dijelo, pastoralu Dafne, sačuvanu u odlomcima, skladao je Jacopo Peri, a libreto je napisao pjesnik Ottavio Rinuccini. Ono je nastalo na temelju ideje skupine pjesnika, skladatelja, filozofa, poznatih kao Firentinska kamerata, koji su željeli obnoviti način izvođenja antičke tragedije, a njihov moto je bio Riječ je gospodarica glazbe. Isprva su operne predstave bile dio dvorskog života, ali 1637. kada se u Veneciji otvara prvo javno operno kazalište, Teatro di San Casiano, postaju dostupne široj publici. Žene glazbenice su u to vrijeme mogle postati slavne samo kao operne pjevačice. Ipak, Francesca Caccini i Barbara Strozzi uz pjevačku karijeru proslavile su se i kao skladateljice. Ukoliko želite saznati više o antičkom kazalištu ili se prisjetiti onoga što već znate, možete to na sljedećoj poveznici, a potom možete krenuti dalje sa video lekcijom. Radnja opera se kroz povijest profilirala u dva smjera. Jedan je ozbiljniji i nosi korijene u antičkoj tragediji i epovima. U središtu su dakle likovi koji se suočavaju sa ozbiljnim problemima, pokušavaju ih riješiti i kada su blizu, najčešće se ipak dogodi nekakav nesretan kraj. Drugi tip opere je sasvim drugačiji, sa komičnim sadržajem koji se naglašava od prvih tonova, od uvertire. U središtu su najčešće ljubavne peripetije likova koji kroz pjesmu veselo prolaze i prelaze sve prepreke i na kraju završavaju zajedno, živeći sretno do kraja života. Najpoznatija komična opera u razdoblju romantizma je Sevilski brijač skladatelja Gioacchina Rossinija. U središtu je brijač Figaro koji, zahvaljujući brojnim poznanstvima i vezama među ljudima, rješava peripetije i ljubavne probleme. Sada poslušajte poznatu ariju Figara iz opere Sevilski brijač. Pristupiti joj možete putem poveznice ili putem QR koda, te odgovorite na pitanje kojim se glazbenim i dramskim sredstvima dočarava humorističan uvođaj. Vješto mijenjanje tempa i bravure koje izvodi bariton, također način na koji pjeva o sebi, te geste i facijalna ekspresija posebno naglašavaju taj humorističan uvođaj u ovoj ariji. Prvi značajniji predstavnik opere serije u razdoblju romantizma je Vincenzo Bellini, također talijanski skladatelj koji je napisao niz popularnih opera, uključujući i Puritance, operu koja je smještena u vrijeme engleskog
građanskog rata. U središtu su Arturo i Elvira, dvoje mladih i zaljubljenih koji kroz brojne peripetije ipak završavaju zajedno i ovo je jedna od rijetkih opera serija sa sretnim završetkom. Vaš je zadatak sada poslušati sljedeću ariju, ariju Artura, ona vam je dostupna na poveznici i uz pomoć Venovih dijagrama usporedite prethodno slušanu ariju Figara i ovu ariju Artura, te usporedite izvedbe prema glazbeno izraženim sastavnicama, ali i prema scenskom nastupu. Te se na kraju osvrnite na to može li se jedna od ove dvije izvedbe nazvati zahtjevnijom ili su pak jedna i druga zahtjevne svaka na svoj način. Dakle, osnovne razlike su u pjevačkim glasovima. Figaro je bariton, a Arturo je tenor. Figarova arija je veselija, Arturova je nježnija. Obje su zahtjevne za pjevanje. Figarova zbog niza bravura, Arturova zbog niza visokih tonova koje pjevač mora proizvesti. A što se tiče scenskog nastupa, možda bih ipak dao prednost Figaru zbog energije koju zahtijeva Figarov nastup u ariji. Posljednji istog velikog talijanskog trolista je Gaetano Donizetti, još jedan skladatelj opera serija. Njegova poznata opera je Lucia di Lammermoor, radnja je smještena u Škotsku i u središtu radnje je ponovno ljubavni zaplet, ali ovaj puta sa nesretnim završetkom. Na sljedećoj poveznici ćete čuti dio arije Lucije, međutim i dokomponirani dio koji je skladao Erik Serra, filmski skladatelj, a za potrebe filma Peti element. Dakle, scena iz filma, a vaš je zadatak izdvojiti elemente klasične i popularne glazbe. Ovo je još jedan primjer u kojem je osnovna značajka bel canto, odnosno lijepo pjevanje, a u drugom dijelu, kada se skreće u područje popularne glazbe, čujemo elektronička glazbala i sasvim drugi način pjevanja sa puno više koloratura, pa čak i sa elektroničkim modulacijama glasa. Upravo zbog te dvije različitosti, ovaj primjer je već desetljećima jedan od najpoznatijih i najpopularnijih primjera crossovera, odnosno miješanja stilova. Vjerovali ili ne, opere su znale inspirirati i skladatelje popularne glazbe. Jedan takav primjer je na sljedećoj poveznici, vjerujem većini vas poznata pjesma. Dakle, ona je inspirirana jednom od prethodne tri arije, znači ili Rossinijeve, ili Bellinijeve, ili Donizettijeve. Vaš je zadatak temeljem glazbenih ili onih scenskih elemenata povezati ovu pjesmu sa jednom od arija i obrazložiti svoj odgovor. Svoje odgovore dajte na sljedeću poveznicu, dakle ovu drugu poveznicu, ili putem QR koda. Za kraj, jedan kratak filmić koji nam može zapravo puno toga reći o budućnosti glazbeno-scenskih vrsta proizašlih iz opere. Dakle, opera će sigurno opstati, međutim, danas su vrlo popularne kraće glazbeno-scenske forme sa intimnim temama,
za komorne sastave unutar kojeg se može na razne načine eksperimentirati izrazima. Pa evo, pogledajte ovaj kratak video, a ja vas pozdravljam do sljedećeg susreta. Predstava Leptirove pjesme priča priču o dvije prijateljice koje se upoznaju, stvaraju neki svoj svijet, u njemu uživaju, sve je na neki način idealno i poznato i onda jedna od njih odlazi u nepoznatu, u neku novu situaciju i gledamo priču kako se zapravo nositi sa rastankom, pokušavaš ostati povezan s onim što si ostavio za sebe, a opet moraš izgraditi neki život tamo gdje si došao, jednako kao i onaj koji ostaje mora izgraditi neki novi život sa tom prazninom koja je ostala i što se onda dogodi kad se opet sretnu, da li može to prijateljstvo se nastaviti ili je rastanak značio kraj. Ja mislim da ovo svakako ovakva forma nikad nije ni izvedena u Hrvatskoj, ali posebnost ove predstave je taj spoj opere i plesa u smislu da ja kao operna pjevačica i plešem i ona isto tako sa svojim tijelom odgovara na moje pjevanje, dakle nisu dvije odvojene umjetničke forme. Inače, postoje predstave u kojima pjevačica pjeva, plesačica pleše i zajedno stoje na sceni, ali ne postoje predstava u kojoj one zajedno nastupaju i koji pjevačica i pleše. Obada umjetnička izraza se isprepliču. Dosta izazovno. Meni je bilo kao pjevačici, cijelo vrijeme sam se borila da probijem tu svoju neke granice koje su mi sađene. Pjevačica ne može pjevati dok ovo, ne možeš pjevati dok radiš ovo. I cijelo vrijeme je bilo kao Iguna kad je radila koreografiju. Jel, čekaj, jel ti tu sad pjevaš, jel ti možeš ovo? I onak, nije bitno, ne smijemo o tom razmišljati, nego moramo razbijati to i što više se truditi zajedno i spojiti u jedno. I to je dosta bilo izazovno, još naravno i sa pjesmama koje su predivne pjesme Dore Pejačević, Ana Krajnović ih divno izvodi na klaviru, ali razmišljaš još i o tome dok se pleše, bilo je dosta izazovno to zapravo spojiti, ali mislim da smo tek ukoračili u te neke vode i mislim da se još tu ima puno toga za istražiti, ali evo, mislim da je ovo bio dobar početak.